Predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, je u svom prvom mandatu kao odgovorna državnica s diplomatskim iskustvom i iskustvom pomoćnice glavnog tajnika NATO-a, te kao prva žena u povijesti NATO-a koja je obnašala takvu visoku dužnost, dala svakako značajan doprinos izgradnji sustava domovinske i nacionalne sigurnosti u Republici Hrvatskoj. Prepoznajući važan geostrateški položaj Hrvatske u Europi, gospođa predsjednica podupire rad stručnjaka različitih profila vezanih u sigurnost Republike Hrvatske. Izborom predsjednice Grabar-Kitarović osigurava se kontinuitet izgradnje nacionalne sigurnosti i stabilnosti Republike Hrvatske i zato podržavam aktualnu predsjednicu Republike, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović u izborima za drugi predsjednički mandat. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.